Dvostruki program ovog vikenda čeka košarkaše Splita. Najprije večeras igraju protiv CDVita u gostima u sklopu 29. kola Hrvatske premijer lige. Važna je to utakmica jer žuti love startnu jedinicu prije doigravanja. Ne bih rekao to da kiksamo, nego jednostavno moramo odigrati dobro i doći do pobjede. Sigurno da neće biti lako s obzirom da je CDVita junior ekipa koja igra s puno energije. Mislim da je sad nakon možda određenog perioda i u jako dobroj formi. Prema tome čeka nas jedna jako zahtjevna utakmica, pogotovo s aspekta da mi praktično već jedno 12-13 dana nismo napravili ozbiljan trening, nego u principu većinom odmaramo, pokušavamo se regenerirati za utakmice. Tako da moramo jednostavno protiv CDVite zaustaviti to njihovo trčanje prema naprijed, tu neku njihovu energiju koja dolazi iz njihove mladosti, sigurno će biti željni se dokazati, pokazati protiv nas, znači imat će jedan dodatni motiv i mi moramo biti na nekoj našem jako dobrom nivou ako želimo upisati pobjedu. U žestokom ritmu nastavlja se sve do sljedećeg tjedna. Tako već ovu nedjelju s početkom u 18 sati Split igra na Gripama protiv Crvene zvezde. I ovdje je bitan dobar nastup, eventualna pobjeda, jer još uvijek splitska momčad može do 8. pozicije i do igravanja. Gdje praktično paralelno sa našom utakmicom igrat će se utakmice između derbija i budućnosti, koja ako završi pobjedom budućnosti, mi imamo znači priliku kroz zadnju utakmicu protiv Zvezde plasirati se u play-off i moramo biti spremni ako nam se ukaže ta prilika, normalno pita se nešto i Zvezdu i ako će nam Zvezda dozvoliti da pokušamo doći do pobjede. Ali kažem, ipak ta utakmica protiv Zvezde je nešto što nas čeka iza. Da bi dočekali kvalitetno tu utakmicu, moramo prije svega napraviti kvalitetan posao u petak protiv CDVite. Ono kažu, svi kažu, teško igračima, igrači su umorni. Međutim, neka normalna priprema utakmice, da pogledaš utakmicu od prije svoju i nakon toga pogledaš 2-3 utakmice protivnika. Jel? Sad u ovom rasporedu gdje su praktično manje 48 sati i to u jednom nizu, mislim da smo gledali ovdje da kad smo krenuli nakon kupa, mislim da je u 35 dana 14 utakmica bilo, ili ovako, ili 33. Prema tome, to je stvarno ono, ili 2 ili 3 dana utakmica i jednostavno opet ne možeš protiv nikoga ono ući lako ćemo. Ekipa Splita konačno je posljednjih mjesec i pol dana nakon cijele sezone kompletna. Prava forma tek sad dolazi na vidjelo.